Idemo na 3, 2, 1. Natjecatelja, dobrodošli u vaš dom za sljedećih 180 dana. Osjećate se kao kod kuće, jer ovo sada i jest vaš dom. Jete, Pili! Aj, pustite nas van, čujete vi pederčine jedne? Misliš da nas gledaju? 43%! Vrijedi onoliko koliko si gleda. Koalicija je poslala projektile na sve naše veće gradove. Zagreb je među njima. Naša sudbina je u rukama velikih sila. Ne samo naša, već sudbina cijelog planeta. Ekipa, pozdrav. Što da vam kažem, pripremite se za loše vijesti. U ime vaših gledatelja, vaših roditelja i mene i cijelog mog tima, želim vam sreću. Alo! Ima li koga? The show must go on. U kinima od 28. travnja.